Savez felinoloških društava Hrvatske organizira za vikend dvije međunarodne izložbe mačaka na kojima ćete između ostalog vidjeti i ovu predivnu bengalsku mačku. Jako je lijepo. Sa nama u studiju su osim ova tri predivna primjerka mačaka Marinko Babić, Mario Babić i Amelija Leopoldović. Dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Jesu, sve su preživjeli, jesu? Sve, jesu, jesu. Sve i vi dobro došli. Pa čak su vrlo zadovoljne. Ne glasaju se, inače su to pjevači mačke. Vrlo su komunikativne. Znači, morat ćemo mikrofone smanjivati. Ali evo imamo igračicu jednu tamo. Ona se igra. Ko bi nam mogao predstaviti pasminu? U kakvoj se pasmini radi? Pa u biti ovo je bengalska znači pasmina. Ona je jedna od najmlađih pasmina jel, uopće. Nastala je u SAD-u i nastala je križanjem azijske divlje mačke i domaće mačke. Tako da ima karakteristike jel, i domaće mačke, a ima karakteristike i malo te divlje mačke. Jel, u biti dosta su aktivne, za razliku od ostalih mački. Nije ono da bi ležale, vole skakat, puno vole igrat. I specifično je što vole puno, baš brblja dok, na primjer, jedu ili tako. Baš komuniciraju međusobno. Da, ona kad su u kolektivu, sad su malo nervozne, vjerovatno, jer sve im je novo. Ali ovako u svojoj okolini dosta su brbljave i baš su aktivne, razigrane, vole puno skakati. Nema konjih da, na primjer, one dugo spavaju ili leže tokom cijelo dana, ko ostale, na primjer, pasmine. I... Ali su umiljate, vidim da je... Jesu, da. Baš su male. I specifično je za njih što, na primjer, od ostalih mačke vole vodu, na primjer. Ako se nauče od malena na vodu, kupaju one će, se. Na primjer, kupat, malo se špricati i tako. Da. To su neke ono glavne karakteristike razlike. Tako je. Baš specifičnost koja se razlikuje od ostalih mačaka, da. Divno. Dobro. Kad nam je izložba? Ovaj vikend, 17. i 18. Da, ovaj put imamo rekordan broj mačaka, a nismo imali ovakav broj već zadnjih par godina. Znači imamo 235 prijavljenih mačaka, skoro oba dva dana. Izložba će biti u Westgate-u u subotu od 12 do 21, u nedjelju od 10 do 18. Imamo 6 sudaca, morali smo 2 ekstra sudca pozvati zbog veličine izložbe. 2 nam dolaze iz Italije, gospođa jedna sutkinja iz Danske, iz Slovenije, Češke i jedna sutkinja iz Hrvatske. Moja maca prede, oprostite. Odlično. Znači da ćete doći na izložbu i nabaviti jednu macu. Vezano još za izložbu, mislim da je za posjetitelje atraktivno će biti u subotu. Izložba jesenja, ova u stvari zimska, ide pod nazivom Black Cat Show. I onda su nam i izlagači i mi kao organizatori obučeni, maskirani u crne mačke. E sad, svi posjetitelji koji dođu obučeni kao crne mačke, s tim da mačka mora imati rep, brkove i uši, imaju besplatan ulaz. Oho. Tako da očekujemo puno maskiranih crnih mačaka u Westgate-u ovaj vikend. Evo. Pa dobra ideja, baš mi se javno sviđa. Odlična ideja. Ono što me zanima je zašto je vaša mačka svjetlija od ovih ovdje? One se razlikuju po krznu ili po čemu? Kakve mogu biti? Pa, znači, ima više. Mogu biti drugačije boje. Ovo je, na primjer, ajmo reći Snow Cat, kao bijela mačka, koja ima te specifične bijele rozete, vidite. Dok, na primjer, on ima klasične, ovak crne rozete. Mm-hmm. Da, i, evo, krenule su. Evo, malo komunikacije. Da. Dobro, znači mogu se razlikovati i po krznu, nisu sve... Da, na primjer, neki vam imaju, evo, na primjer, inače imaju gustu dlaku, ali ta njihova dlaka je kao svila, kao što vidite, na primjer, kod njega. Dok, na primjer, njezina je samo gusta, nema te svilene, ono kad primite, na primjer, baš je kao svila, jel? A ja moram sad pitati, bit će naravno natjecanje i ocjenjivanje mačaka. Po čemu se ocjenjuje koja je recimo mačka sad u ovoj kategoriji najljepša? Pa imate standard koji postoji na nivou FIFA, to je Federation International of Feline, koji poštuju svi sudci. I onda znači na svako imate glava, tijelo, krzno, to dobiva se određeni broj bodova. I na osnovu toga se donosi konačni sud i ocjena. I ja mislim da će biti velik broj bengalaca i između njih se onda bira jedan najljepši. Evo, maca se preselila, njoj svagdje dobro, uistinu je umiljata kranj. Kako šijepa, prekrasna je, prekrasna.
Znači, te karakteristike su za svaku mačku, ne samo za bengalsku mačku kod ocjenjivanja. Da, uvijek se ocjenjuje svaka pasmina posebno i mora ona koja najviše odgovara standardu, postavljenom idealnom standardu, ona dobiva najveći broj bodova. Kuda nam sve dolaze natjecatelji, odnosno mačke? Iz 8 zemalja, od Italije, Češke, Poljske, Mađarske, Austrije, Njemačke, Slovenije, Hrvatske. Tako da uistinu imamo velik broj, recimo samo 50 mačaka nam dolazi iz Italije. Uistinu, više imamo na ovoj izložbi stranaca nego domaćih izlagača. Da. Ali ono što me još zanima, osim stručnog žirija, hoće li i prisutni gledatelji moći odlučivati koja je njima možda mačka najljepša? Je. Z obzira što možda ne znaju sve ove stručne. Mi vam to imamo na svakoj izložbi, pa će tako biti i na ovoj. Posjetitelji će moći glasiti koja je najljepša mačka po njihovom izboru. I mogu vam šapnuti da je zadnje tri izložbe uvijek to bio bengalac. Stvarno? Nekako, zato smo i rekli, to nam je sad moda, hit je, su bengalske mačke. I u nedjelju proglasimo pobjednika po izboru publike i on dobije posebnu nagradu od našeg saveza. Mm-hmm. To je zapravo umjetnim križanjem dobivena mačka, je li tako? Da. Koliko su osjetljive? Znamo da sve te neke križane pasmine koje su onako... Da, pa jesu. One su, na primjer, dosta osjetljive, tako da njima treba dosta pažnje i pozornosti dati. Ali u biti kad se drži oko njih, je li normalno, i da im je adekvatan prostor u kojem borave i da im je čisto i sve, naravno nema nikakvih problema. Ko što mi, na primjer, nemamo s našim mačkama, imamo ih sad trenutno... Koliko ih imate? Oko 12-13 trenutno. Pa di? Sa mačićima. Da, sa mačićima. Sa mačićima. To imate neke posebne prostorije. Ma da, pa oni imaju sve baš kak im i treba biti ovoga po svim normama. A kako im treba biti, recimo, kako treba biti jedno idealno okruženje za ovakvu mačku? Pa idealno okruženje sad je baš po tim standardima i normama napravljeno, jel da svaka mačka mora imati svoj zaseban prostor i koji mora biti adekvatno uređen baš za nju. Mora mačka imati dovoljno mjesta za svoje sve potrebe koje treba obavljati, jel, i svoje aktivnosti, tako da ne bi bilo u redu da mačka bude u nekom skučenom prostoru, u kavezima, kako se to, na primjer, prije vjerojatno radilo, jel, tako da svaka mačka... Oprosti, mogu samo do... Baki ima, zovemo ga Baki, on je Bakardi. Dobila sam jedan video zapis, on ima svoju pravu hotelsku sobu, divno izgleda, a drži se malo je problem sa dečkima, jer kao što možete vidjeti, on je već snimio da tu ima curicu, pa je već jako zainteresiran. Zato on ima svoj posebni apartman. Inače, kao kućni ljubimci normalno su u stanovima i to. Mislim, to nije mačka za van. Kao i sve mačke koje su u uzgoju, koje su na našim izložbama, nijedan uzgivač ne dopušta mačkama da ide. Neće vam pa da se s blatom zaprlja, kako će na izložbu? Ali uglavnom ono što ja želim reći da za ovu izložbu mi dijelimo i neke ulaznice. Tako da lijepo nazovite brojeve telefona koji će se uskoro ispisati na dnu vašeg ekrana. Nazovete našu režiju i tamo će vam sve reći kako, kada i gdje podignete ulaznice. Sve detalje ćete saznati gdje možete vidjeti ove predivne mačke. Koliki je interes Hrvata za ove mačke? Pretpostavljam da uvijek sve nešto kasnije dođe kod nas. Tako su one, evo ih, pa bok i tebi. Tako su one vjerojatno postale popularne, kao što ste rekli, u Americi gdje su se iskrižale. Kad su zapravo došli kod nas i koliki je interes Hrvata za ovu pasminu? Pa evo, ako sad točno kod nas, na našim područjima, kad su došle, sad točno godinu ne bih znao, ali prilike, mi smo počeli sa uzgojem 2014. godine. Tako da i tu kad smo počeli na te izložbe, počela su i revije mačaka i baš se pokazalo kao veliki interes. Jer je to bila neka novina. Nije bilo tih mački prije za vidjet, a sami po sebi su pojave, nisu one čupave, nisu dlakave, baš imaju te specifične rozete svoje. Interes je velik, ali nažalost što se tiče ovakve prodaje mačaka, većinom ide na inozemno tržište. Imamo li hrvatske pasmine i ako imamo, koje su to?
Nemamo. Nemamo. Za razliku od pasa nemamo, nažalost, i malo je... Jel možemo napraviti neku hrvatsku mačku? Pa ja sam, jednom čula da se radi na nekakvoj, kako su rekli, ne znam, hercegovačka, slavanska. Pa mi je to bilo čudno, jer sam 25 godina u interakciji sa mačkama diljem svijeta. U biti je dugi proces za priznavanje općenito pasmine. To traje onako po 10-20 godina i tako da... koliko god Hrvati jesu domišljati, još uvijek nismo smislili neku pasminu koju bi prozvali svojom. Ali možemo poraditi na tome. Evo, jedna ideja. Da. Je li nam ovo zadnja mačka koja je zapravo iskrižena ili ima nekakvih novosti u svijetu mačaka? Pa u međuvremenu su priznate nekakve nove pasmine koje kod nas još nema, ali svake godine se priznaju neke nove boje unutar već postojećih pasmina. Tako da uzgajivači rade na tome i tako da su sve te izložbe sad sve raznovrsnije, sve su zanimljivije i sve su... I vidim da vaši gledatelji imaju priliku i vidjeti fotografije sa naše zadnje izložbe. I tako će biti isto lijepo i veselo na ovim izložbama u Westgate-u ovaj vikend. Evo, ove fotografije je snimio Robert Hahn. Je. I hvala mu na ovim predivnim fotografijama, jako su slatke. Jesmo rekli koliko vrsta će biti mačaka? I to je jedan rekordan broj. Imaćemo 22 pasmine mačaka. 22 pasmine i sad unutar tih pasmina još će biti različite boje. Kao što vidite ovdje od bengalaca, bit će još barem dvije boje. I u svim tim pasminama navedenima će biti još hrpa različitih boja koje će posjetitelji moći vidjeti. Evo, bit će jako zanimljivo. Best in Show će nam biti u subotu u 18.30, a u nedjelju u 16.30. Hoćemo li onda još jednom pozvati sve na izložbu? Pozivamo apsolutno sve posjetiti, sve naše sugrađane da dođu. Biti će nam jako drago, mi priređujemo i program za djecu, tako da ćemo imati igraonicu i crtat će se mačke i biti će tamo prostor za djecu. I imat ćemo jedan veterinarski kutak za besplatne veterinarske savjete. Tako da će posjetitelji moći konzultirati veterinare za neke svoje probleme koje eventualno imaju. Moći će pitati šta god žele besplatno veterinara. Evo. Znači, raj za mačkoljupce. Je. Ljudi, puno sreće na izložbi. Hvala vam lijepo. U radu daljem i organizaciji izložba. I hvala vam puno. Dođite nam opet. Hvala vam. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Hvala.